U ime Boga Otca, Boga Sina, Boga Duha Svetoga, u krv Isusa Krista, umrlog, raspetog, uskrslog, Sveti Mihovile, ja te molim u ime Isusa iz Nazareta, odveži one koji su svezani, koji su navezani na stvari, na osobe, na pokojne, na krive navike. Svojim mačem probodi zle duhove. Baci pod noge Gospodina Isusa, da Isus Krist s njima raspolaže. Po svojoj milosti, mudrosti i ljubavi. Molimo te, Gospodine Isuse, da nas sve poškropiš svojom presvetom krvlju, da nas očistiš od svega onoga što je nečisto, što nisi ti, što nije od tebe. O, Gospodine Isuse, okupaj nas svojim svetim duhom. Dođi, duše Boga živoga, spusti se na nas. Zapali nas, duše sveti, iznutra, ognjem svoje božanske ljubavi. Mario, puna Duha Svetoga, zaručnice Duha Svetoga, budi s nama danas na poseban način, zagovaraj nas. Zdravo, Mario. Milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Mario, kraljice mira, moli za nas. Sveti Anton, moli za nas. Sveti Franjo, moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Svi sveci i svetice Božje, molite za nas. Ponovite za mnom. Ne umrijeti neću, nego živjeti. Ne umrijeti neću, nego živjeti. I kazivat ću djela Gospodnja. I kazivat ću djela Gospodnja. Sve mogu u onom koji me jača iznutra. Sve mogu u onom koji me jača iznutra. Ozdravljen sam Isusovim ranama. Ozdravljen sam Isusovim ranama. Kroz Isusovu žrtvu na križu. Kroz Isusovu žrtvu na križu. Izašao sam iz prokletstva. Izašao sam iz prokletstva. I ušao u blagoslov. I ušao u blagoslov. Ako Gospodin kuću ne gradi, uzalud se muče graditelji. Uzalud se muče graditelji. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Koji je stvorio nebo i zemlju. Gospodin je pastir moj. Gospodin je pastir moj. Ni u čemu ja ne oskudijevam. Ni u čemu ja ne oskudijevam. Bog je moja hridina i utočište. Bog je moja hridina. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Takav je jasna sine. Početku takav je sada i vaza i vijeke vjekova. Amen. Ponovite, Gospodine Isuse Kriste. Gospodine Isuse Kriste. Prikazujem se i posvećujem. Prikazujem se i posvećujem. Tvom presvetom i milosrdnome srcu. Tvom presvetom i milosrdnom srcu. Tvojoj dragocijenoj krvi. Tvojoj prečistom srcu Marinu. Prečistom srcu Marinu. Na slavu Boga Otca. Na slavu Boga Otca. Amen. Aleluja. Amen. Aleluja. Sjednite malo. Evo, ja vas sve srdečno pozdravljam. Mnogi još će doći. A osobito, evo, sa moje desne ovdje strane, to su mladi, koji, odakle ste vjerojatno došli, iz Zagreba? Iz Šurkovca, to je iz moje Župe dolazi. Molite na zajednica srca Isusova. Mi smo zajedno počeli vježbati sviranje prije negdje pola godine, nema više. A evo već su, već nastupaju i ako bude pogrešaka, nemojte im zamjeriti. Sigurno, svi ćemo slaviti Gospodina zato što je Gospodin, da bi se malo zagrijali. Ako želite da danas bude što više ozdravljenja, što više čudesa, neka nitko ne bude ovdje skrštenih ruku. Ako
svi slavite Boga, slavite Gospodina zato što je Gospodin, to je i duša i srce, neka slavi Boga, neka cijelo moje biće slavi Gospodina, jer je vječna ljubav njegova, jer je Bog silan, on je među nama za svojim narodom. Zato idemo ustati, dajemo hvalu i slavu našemu spasitelju, otkupitelju Isusu Kristu. Njemu otvorimo vrata svoga srca. Možemo. Dajemo ti slavu. Yeah.
U današnjem danu molimo za tri nakane. Za dar radosti, za dar humora i treće, za dar smijeha. Da bismo to postigli, treba učiniti nekakve druge stvari. Dakle, postoji uvjeti za to. Treba se odreći grijeha, pokajati se za njih i treba se odreći zlih duhova da biste mogli ući u mir, u radost Božju. Jer radost se ne može posjedovati. Radost posjeduje tebe. Radost dolazi iznutra. Dolazi od Isusa Krista. Dolazi od Duha Svetoga. Stoga je ovo važno. Imamo i par svećenika koji tamo ispovijedaju. Nema ih puno, vas je puno. Ispovjed nije duhovni razgovor. U ispovjedi ne treba govoriti o svojim problemima, o sinu, ne znam, koji ne ide u crku, drogira se s mužem i tako dalje. U ispovjedi treba kratko, konkretno reći svoje grijehe. Što kraće, to bolje. I ne treba opisivati grijehe. I u ispovjedi Bog vam oprosti grijehe kao da nikad niste se griješili. Ali to nije dovoljno. Možda je nekakav zloduh ostao. I ako je zloduh ostao u vama, vi ćete ponoviti isti svoj grijeh. Evo, Bog vam oprosti grijeh u ispovjedi da ne idete u pakao. Ali zlo je možda ostalo u vama. Stoga je važna ona molitva oslobađanja. Onda će biti molitva oslobađanja, obnova krsnog zavjeta, da ozdravite u duhu, duši i u tijelu. Imamo 10 Božjih zapovjedi. Ima li netko ovdje među vama koji nije prekršio jednu od zapovjedi Božjih? Nek digne ruku. Ima li tako? I mi se onda pitamo zašto nam nije dobro? Zašto imamo problema? Zašto smo bolesni? Siromašni? Zašto ne ide nam? Negdje je zapelo, protok milosti je negdje zatvoren. Evo, zato je važno to pokajanje. Jer ništa se ne može dogoditi bez pokajanja. Rekao sam prvi dan. Ljudi koji se ne kaju za svoje grijehe i ne žele, koji žive u grijesima, Isus Krist njima neprijatelj. Neprijatelj je i crkva. I molitvene zajednice, i molitveni susret, i naša okupljanja, molitve za ozdravljenje, mi smo protiv toga. Međutim, čim se pokaješ iskreno za svoje grijehe, onda će ti Krist biti prijatelj i bit će ti crkva majka. Neće ti smetati molitva za ozdravljenje. Zato vidite koliko je važno to se pokajati. Jer Bog se nalazi u kajanju. Sve što se više kajemo za svoje grijehe, bliži smo Bogu, mi se približavamo Bogu. Evo, znamo da ima zapovjed, ja sam Gospodin Bog tvoj, nemoj imati drugi bogova uz mene. Ako se bavimo magijom, zazivamo zle duhove, okultizmom, idemo na bioenergiju, na reiki, bavimo se jogom, griješimo protiv prve Božje zapovjedi. Bavimo se astrologijom, čitamo horoskope. A ako obožavamo pjevače, idole, sportaše, to je idolatrija, obožavamo novac, auto, nešto. Ako nam je bilo što ispred Boga, to je idolopoklonstvo i Bogu to smeta. Osobito Bogu smeta bavljenje okultnim praksama, spiritizmom, magijom, crnom magijom. Piše u Starom Zavjetu, oni koji to čine gade se Bogu. I mogli bi reći da je najviše bolesti došlo zbog toga kad su ljudi tražili pomoć u sotone da im pomogne. Vidite, Rome, cigane i Rome, oni su jako siromašni, nemaju ni svoje kuće. To je došlo zbog toga što se svi bave gatanjem i vraćanjem, zato nemaju ništa. Zato trebamo danas reći, ja i moj dom, ja i moja obitelj, služit ćemo Bogu. Ponovite tu rečenicu. Ja i moja obitelj, ja i moja obitelj, služit ćemo Bogu. Kako je prorok Ilija borio se protiv praznovjerja, pa je govorio, nemojte narode hramati na obje noge.
Ili možemo to prevesti, nemojte sjediti na dvije stolice. Trebamo se okrenuti Bogu cijelim svojim bićem da ga ljubimo. Ne spominji ime Božje uzalud, Bogo psovka, zaklinjati se Bogom. Kad psujete Boga, dolazi prokletstvo na vas, na vaši obitelj. Ne samo da je grijeh psovati Boga, vrijeđati svece, nego biti u društvu gdje se psuje, a ne opominjemo ljude koji psuju i prostače. I mi isto tako griješimo. Dakle, grijesi ustima. Đavao vrijeđa Boga preko ljudi. U Starom Zavjetu su kažnjavali psovače smrću. Ako bi netko opsovao ime Božje, on je bio ubijen. Zato što je prokletstvo dolazilo na cijeli narod preko jednoga, zato su jednoga ubijali. Božje ime je sveto, Bog je svet, pravedan. Da stvorenje protivi se protiv stvoritelja, ne kaže se uzalud, eno ga laje kao pas. Dakle, trebate se odreći psovanja Boga, prostačenja, izgovaranja ružnih riječi. Zato je dobro da dobijete dar jezika. Da Bog vam je dao jezik, da ga slavite. To je maleni organ. Ako svoj jezik niste prepustili Bogu, Duhu Svetom, onda će uvijek doći opasnost da Boga vrijeđate ili da proklinjete. Spomeni se da svetkuješ dan Gospodnji. Ljudi koji rade nedjeljom i svetkovinama, oni svoje poslove nikad ne završavaju. Oni svoje kuće ne završavaju, svoja auta ostaju prljava i pokvarena. Oni češće umiru od infarkta. Oni se rastaju, svađaju se u braku. Puno brže umiru, iznenada umiru, na poslu. Evo, stoga je važno da poštivate nedjelju, dan Gospodnji. To je dan nedjeljanja, dan odmora, da posvetimo Bogu to vrijeme jednim drugima. Poštuj oca i majku, da dugo živiš i da ti dobro bude na zemlji. Evo, ako poštivaš oca i majku, dugo će živjeti, a dug život podrazumijeva dobro zdravlje. Znači, ako poštivaš oca i majku, dugo će živjeti, bit će zdrav i bit će ti dobro na ovoj zemlji. Naravno, ako se roditelji protive, recimo sin želi ići u svećenike, kći u časne sestre, a roditelji su se protivili toga. I onda niste dužni poslušati roditelje, dužni ste poslušati Boga. Jer Bog je važniji od moga i oca i moje majke. A to da je Bog, da imamo oca i majku, to nam pokazuje da je Bog naš i otac i majka. Jer Bog se, otac se zove otac da nam pokaže da nam je Bog svima otac. Bog je i otac i majka. Ne ubi. Ubiti čovjeka je naravno teški grijeh. Ali Bog može oprostiti ubojici, kad bi se ubojica pokajao. Zločinci kad bi se pokajali, Bog bi njima oprostio. Bog je oprostio Mojsiju koji je ubio čovjeka. Onom raspetom razbojniku koji je ubio puno ljudi. A on se pokajao. Zato mu Isus rekao, zaista kažem ti, još danas bit ćeš sa mnom u raju. Evo, svaki put kad se dobro ispovjedimo, kad se pokajemo, nama će Isus te riječi izgovoriti, tebi i meni. Još danas bit ćeš sa mnom u raju. Evo, možemo ubijati ljude riječima. Kad govorimo drugima, majmune, vraže, da Bog da ovo, da Bog da ono. Onda druge proklinjemo, predajemo đavolu. Nedavno mi je došla jedna majka, imali su sina koji se objesio od 15 godina. A oni su bili vjernici, dolazili su u crkvu nedjeljom, tu vjeru tradicionalnu su imali. Ali često su sina predavali đavolu i proklinjali. On je bio sportaš, bio jako razvijen i sposoban. I jednog dana su ga našli kako se objesio u svojoj sobi. I tek poslije su roditelji progledali na jednoj duhovnoj obnovi što su oni napravili. Jer ako đavola spomniš, ako predaješ nekoga đavolu, đavol će doći po njega. Ne trebaš previše tu govoriti. I sad je progoni osjećaj krivnje zašto su to učinili. A onaj koji daje krivnju, to je neprijatelj, to je đavao. Jer đavao kaže ženi,
pa po, ajde se napravi pobačaj, pobaci, pa to nije ništa, pa to svi radi, pa to je normalno, to je tvoje pravo. I čenak njega posluša. I poslije kad to napravi, onda đavo kaže, evo vidiš, ti isto napravili, to je loše. Onda je progoni osjećaj krivnje. I obične žene koje su to napravile, one odlaze da bi izmirile svoju savjest kod neke vraćare, da ih utješi, a muževi odošli u alkohol, jer ih progoni krivnja. Zato je to, dakle, ubojstvo povezano i sa pobačajem. Ne možemo očekivati da nas Bog blagoslivlja, a ubijamo svoje sinovi i kćeri. Jer narod koji to čini, on nema blagoslova. On nema budućnost. Ubiti nerođene, to je veći grijeh nego ubiti čovjeka, jer se nerođeno dijete ne može braniti. Zato trebamo danas dignuti glas za život. Boriti se za život. I koliko smo mi kršćani poubijali svećenika, biskupa i možda i papu i predsjednika? Pa u pobačaju. Mi ne znamo koga smo mi ubili. Evo, zato trebamo se doći pokajati ako se to dogodilo. Da nam Bog oprosti grijeh. Da uđemo u mir, u blagoslov. Ne sagriješi bludno. To spadaju grijesi prije braka. Predbračni seks. U jedne godine u Americi 175.000 mladi svećano je se zavjetovalo da neće ulaziti u predbračne odnose. Mladići i djevojke. Zašto treba hodati čisto prije braka? Sladavat se. Pa da budeš sretan i blagoslovljen u braku. Jer ako griješiš prije braka bludno, ili živiš već u grijehe kao da si vjenčan, onda kao posljedice mogu doći bolest na genitalnim organima, neplodnost, ljubomora u braku, svađa u braku, rastava braka, nedostatak osjećaja jednoga prema drugoma, nedostatak privlačnosti, to su sve posljedice grešne ljubavi prije braka. Dakle, prije braka se treba slabavati. Treba živjeti čisto, to se odnosi na mladići i na djevojke. Vi djevojke koje ste ovdje, trebate se odlučiti, hoćete li živjeti kao Marija ili kao Eva. Hoćete li vi mladići živjeti kao Adam ili kao Isus. Trebate se odlučiti. Danas se trebate opredijeliti. U taj grijeh bludnosti spada naravno pornografija. Pornografija ubija ljubav. Oni koji to gledaju, oni se odvajaju, zapravo kroz pornografiju duša se odvaja od tijela. To nije ljubav. To je požuda, strast. Ne možemo voditi naše zemaljske ljubavi bez Boga, jer Bog je autor ljubavi. Bog se ne protivi našoj ljubavi. On zna, dakle, što je za nas najbolje. Ne ukradi. Evo, postoje te krađe, male krađe, velike krađe. Postoji bolest, ljudi kradu. I obično to polazi od malih, sitnih stvari iz škole ili iz obitelji, a onda to prelazi nadalje. Ako si tome sklon, treba se toga odreći i ono što je ukradeno vratiti. Ne laži, ne reci lažna svjedočanstva. Postoje male laži, postoje velike laži. Evo, mala laži, na primjer, kada netko vas tamo zvoni na vrata, kuca i mama kaže, dođe kćer, mama zove te neka žena, ti kažeš, reci, nisam kod kuće. To mi činimo svakodnevno. Tako isto preko telefona. A velika laž kad svjedočimo lažno na sudu ili ne govorimo istinu. Nedavno me zvala jedna žena iz Splita kako je krivo posvjedočila zbog toga što se bojala da ne bi izgubila posao svoga šefa kojega je radila. Taj šef je udario nekoga čovjeka i ona je posvjedočila pred policijom da ga nije udarila. Ali toliko ju je mučila savjest. Imala je osjećaj krivnje. I zvala me, treba ići na sud, što napraviti? Ja njoj kažem, trebaš reći istinu, istina će te osloboditi na sudu, pa makar izgubila posao. I ona je to poslušala
I kaže da je osjetila veliko olakšanje kroz to i nije izgubila posao. Treba reći uvijek istinu. Istina oslobađa. A ljudi koji se zaklinju često Bogom, oni su veliki lažovi. Oni lažu, ne treba takvima vjerovati. Jer zašto bi se ja zaklinjao Bogom ako ja govorim istinu? Nema se potrebe zaklinjati Bogom. Ne poželi tuđeg ženidbenog druga. Može se dogoditi da netko koji je već oženjen, vjenčan, da se zaljubi u neku drugu osobu, koja je isto tako oženjena, vjenčan, ima svoju obitelj, se zaljubio. Treba se odvojiti, treba se odljubiti. Obično muževi i žene koji su u braku, vjenčani, ako ljubav im ne štima, ako ne prakticiraju sakramenat braka, ženidbe, onda uvijek imaju opasnost da idu u preljub. Ja sam svećenik, ja živim u čistoći. To je moja odluka, to je moj zavjet. Vi koji ste u braku, vi ste odlučili sakramenat ženidbe. Tu postoji određene obveze, jer brak nije zrak. Brak nije mrak. Brak je ljubav. Jer obično, ljudi koji su duhovni, koji mole, koji se pričešćuju, koji slave Boga, oni nemaju problema u braku. Obično oni koji nisu, ne žive po sakramentima, oni se razvode, oni se rastaju, jer ne funkcionira ljubav u braku. Ne poželi tuđe stvari, evo to smo već spominjali, dakle, povezano sa krađom. Imamo 7 glavnih grijeha, oholost. Majka svakoga grijeha ili kraljica svakoga grijeha, oholost. Biti ponosan, pun sebe. U Bibliji piše, Bog se oholima protivi, a poniznima daruje milost. Znamo da su veliki ljudi bili ponizni. Mojsije, proroci, Isus, krotka i ponizna srca. Zato ako si ohol, moli se i vježbaj se da budeš ponizan. A najponizniji su oni ljudi koji vrše volju Božju. Ako vršiš volju Božju, ti si ponizan. Ako ti izabireš ono što je Isus izabrao, ti si ponizan. A znamo što je Isus odabrao. On je propovjedao evanđelje. Isus je liječio bolesnike, oslobađao zlih duhova od demona. Isus je bio progonjen, bio mučen, razapet, umro na križu. Zato i mi kad izabiremo ono što je izabrao Isus, mi smo ponizni. Nemoj birati ono što svijet bira, nego ono što je izabrao Isus. Radi Isusa Krista. Škrtost. Danas polovica čovječanstva razbacuje se sa hranom, a polovica umire od gladi, zato što postoje mnogi koji ne dijele. Bog je dao puno svega u izobilju, ali problem je u tome što ljudi ne dijele, jer su škrti, jer zgrću samo sebe. Sjećate se iz evanđelja one priče, ono bogatašu i Lazaru, kada je bogataš otišao u pakao koji se gostio poslije smrti. Nije otišao u pakao zato što je bio bogat, jer nije grijeh biti bogat, nego zato što nije dijelio drugima, što nije primjećivao ljude okolo sebe. Zato ako si škrt, imaš problema sa škrtošću, trebaš se vezvati u darežljivost, da dijeliš drugima. Ne da ljude kupuješ, nego da im pomažeš. Zavist. Jesmo li zavidni što drugi možda više ima? U čemu se može vidjeti zavist? Evo, na primjer, ako netko je doktorirao, magistrirao, diplomirao, a ja ne mogu čovjeku čestitati. Ne mogu, ja sam se stisnuo, moje srce, pa kako ja to ne mogu? Ne mogu čestitati, znači da sam zavidan. Ili ako je neko duhovno uspio područje u toj kršćanskoj duhovnosti, a isto sam zavidan, ne mogu čestitati. Ili neko je materijalno uspio, napravio dobru kuću, veliku crkvu, uredio prostor, trebam ljudima čestitati koji tako rade. I naši župljani ovdje iz Tišine, svi bi trebali Farajosi čestitati da napravi ovakvu crkvu, da mu pružimo ruku. Tu se vidi naša poniznost u odnosu prema da intelektualnoj razini, prema duhovnoj i prema materijalnoj. Da znamo biti sretni, radova se s ljudima koji su uspješni. Evo, rekli smo već, bludnost. Sve velike civilizacije i rimsko carstvo, sve je propalo zbog nemorala.
Evo, to je slabost i tu, na tom trebamo puno više raditi. Neumjerenost u jelu i u piću, to je veliki danas problem u crkvi. Ovo, ja sam jučer spomenuo ovdje u našoj župi, bilo je jako puno prije rata alkoholičara, isto i sada ima. Opijati se, biti alkoholičar, to je znak samoće. Isto i pušenje, to je znak samoće. Kao da Bog nije prisutan, kao da Bog nije živ, onda se moram za nešto uhvatiti. Nije da ne vjeruješ u Boga, ali kao da, nije, da mi Bog nije blizu. Danas postoje te i bolesti zbog izgladnjelosti, i anoreksija, bulimija, prejedanje. Srditost, evo, djelomično smo spomenuli, piše u Svetom pismu, neka sunce ne zađe nad tvojom srdbom. Dakle, ako si već napravio, naljutio se, nešto učinio, treba se izmiriti s drugima prije nego što sunce zađe. I ne dajte mjesta đavolu. Jer nema opravdanja. Bilo se ljuto, pa se opsovalo. Ja mogu ubiti čovjeka, bio sam ljut. Ali moram ići u zatvor. Moram posljedicu trpiti. Zato ako se ljutiš, ako si agresivan, trebaš se vježbati u nježnosti. Da budeš strpljiv. Da se znaš vladati, da se znaš kontrolirati, kontrolirati sebe. Imamo lijenost. Obično postoji ta lijenost u duhovnim stvarima. Da smo mlaki. Evo, nama se često prigovara da smo mlaki, mlakonje. Da smo ravnodušni prema Bogu. Da smo možda samo se pomirili da nedjeljom dođemo na misu i mislimo da je to dovoljno, a nije dovoljno. Jer Bog želi da s njime stalno živimo, 24 sata, da budemo duhovni, da radimo na sebi. Braćo i sestre, postoji fizički rad. Evo, postavljate ove šatore, tu su dečki postavljali 4 dana ove šatore. A mogli su za 4 sata. Postoji lijenost, taj fizički rad. Postoji intelektualni rad. Danas mladi ne žele ići u školu, ne žele studirati, lakše gledati na internet, lakše igrati utakmicu. Jer teže je studirati, oni biraju ono što je lakše. Ali imamo najteži rad, to je duhovni rad. Biti duhovan, što znači biti duhovan? Imati Isusa Krista u svojoj duši i prepustiti se Duhu Svetom. Nije lako doći na duhovnu obnovu, puno je lakše gledati televiziju kod kuće. Treba napraviti jedan napor. Duhovni rad je najteži, zato danas imamo malo duhovnih osoba. Nama se često govori kršćanima da volimo blaženu djevicu Mariju, idemo na hodočašće i tako dalje, ali nama se prigovara da mi nismo duhovni. Jer ljudi koji su pobožni, oni mogu nešto samo obavljati, nešto odrađivati. A oni koji su duhovni, oni su stalno povezani s Bogom. I kad spavaju, misle na Boga. To znači 24 sata živjeti s Bogom. To znači biti duhovan. Evo, molit ćemo Gospodina da nas oslobodi, svećenici tamo ispovijedaju. Bog nam želi oprostiti. Bog trči da nam oprosti. Bog nas želi oprati u svojoj krvi. Želi nas potpuno osloboditi. Zato molimo našu nebesku majku Mariju da nam pomogne da odemo pod slapove krvi Kristove. Kako kaže sveti Pavao, dok smo mi bili grešnici, Krist Isus je za nas umro. Evo, uvijek možemo doći na ispovijed. Jedan put mjesečno, jedan put svaki dan, svaki tjedan. I besplatno ćete primiti oproštenje od Isusa. Jer Isus je jaganjac Božji koji oduzima grijehe svijeta. Danas se vrlo malo govori o grijehu, opasnostima grijeha. Naši svećenici vrlo malo govori o grijehu. U Njemačkoj, na zapadu, u Europi ne govori se o grijehu, opasnostima okultizma, vraćanja, magije. Jer kažu svećenici, mi se bojimo o tome govoriti, otići će nam ljudi iz crkve. Ali upravo se događa obrnuto. Ljudi žive u grijehu i onda zbog toga ne žele odlaze iz crkve. A kad čovjek živi u grijehu, onda ga đavao obuzima. Stoga se treba poniziti, doći Isusu Kristu, okrenuti se prema Isusu i tražiti od Isusa oprost. Braći i sestre, mi se u ispovijedi možemo zagrliti s Isusom. Postoje mnogi ljudi koji su ozdravili samo kad su se dobro ispovijedali.
kad su se odrekli, kad su se pokajali. Jučer sam spomenuo da mi ozdravljamo kada susretnemo Boga i svi vi koji se pokajate za svoje grijehe, možete biti sveti. Jer Bog dopusti nekada grijeh da se dogodi, da bi kroz pokajanje se podigli još više, da bismo rasli u milosti. Svi mi imamo nekakve svoje slabosti. Ali Bog nam oprašta i šakom i kapom. Jer Bog je ljubav, Otac. I mi svećenici trebamo vas učiti da je Bog vaš Otac, da je Isus vaš prijatelj. Ali isto tako i opasnostima grijeha, opasnostima spiritizma, magije. Zato je važno da molite za svoje svećenike. Jer đavo ako želi napasti vas, Boži narod, onda najprije udari pastira. Udareći u pastira i stado će se razbjeći. Jer narod je svet onoliko koliko su sveti njihovi svećenici. Zato, evo, umjesto nekada da ogovarate svećenike, molite za njih. Kad bi danas narod molio za svećenike onoliko koliko ih ogovara, on bi bili sveti. Kažu da je znanstveno dokazano da ljudi koji ogovaraju druge, koji kleveću, koji mrze druge, koji govore loše o drugima, oni se razboljevaju i od tumora i od raka. Mnoge bolesti su povezane s tim. Zato ako želite biti u životu što bolesniji, ogovarajte, klevećte, osobito nas svećenike. Niste vi takvi. Bog je divan. Kod svetog Pavla tamo piše, sad mi dolazi. Niste otkupljeni srebrom ni zlatom, nego krvlju Isusa Krista, nevinoga jaganjca i bez mane. I kad ne znamo moliti što i kako valja, Isusova krv za nas se zauzima u nebu. Jer Isus je prolio za tebe svoju krv. Posljednju kap krv. Za tebe nije prolio krv tvoj otac i majka, brat i sestra, i prijatelj, presjednik, stranke. Nego prolio je Isus. Stoga se trebaš upitati za koga živiš, za koga ti umireš. I trebaš znati da je grijeh čovjekova najveća bolest i živjeti u grijehu. Ako je grijeh bolest, onda Isus je lijek za naše bolesti. Jer on umio na križu i odnio naše bolesti. Trebamo se okrenuti prema Isusu i slijediti Isusa. Staviti Isusa u središte našega života. Jer on nas oslobađa od grijeha. On nas oslobađa od đavola, od pakla. Braći i sestre, da ne postoji pakao, da ne postoji đavao, Isus ne bi došao na zemlju. Pa on je došao zato da te od toga oslobodi. Da ne propadneš. Da te ozdravi. Da ti udjeli svoj mir. Da budeš sretan već ovdje na zemlji. I poslije smrti da ideš u nebo, u raj. A đavo želi da propadneš. Želi da ideš u pakao. Pakao je mjesto. Postoji pakao. Gospod u Fatimi, u Međugorju, na mnogim mjestima je pokazala vidiocima pakao. Ali isto tako i raj, i nebo. I svaki put kad Gospod se ukaže negdje u svijetu, ona nam želi time reći da postoji Bog. Da postoji raj. Postoji drugi život. Postoji život iza smrti. I sad ako ste vi samo vezani uz ovaj život, samo se uzdate u ovaj svijet, jedi, pi, uživaj, pa vi ste veliki siromasi, veliki ste bjednici. E, ljudi koji vjeruju u nebo, da postoji drugi život, oni samo na pomisao na nebo, oni ozdravljaju, da i Bog čeka na nebu. Jer Isus je rekao, kod mojega oca ima mnogo stanova.